Dobar vam dan poštovani slušatelji i gledatelji, na početku još jedne emisije, a sada Vlada. Naš današnji gost je ministar gospodarstva Darko Horvat. Dobar dan dobro nam došli. Dobar dan vama, dobar dan vašim slušateljima i gledateljima. Ministre Horvat, nekako od kad ste sjeli u ministarsku fotelju, taj Uljanik je zapravo i problemi s Uljanikom su kao determinirali vaš mandat. Idemo naravno pratiti sve ovo aktualno sada što se događa. Međutim, da malo priču okrenemo, Dakle, učemo mi u detalje koliko će to državu koštati, odnosno porezne obveznike, koliko ponuda je stiglo, nije stiglo, šta će se i kada s tim rješavati. Međutim, temeljem svih vaših saznanja koje imate, a duboko ste involvirani sad u ovaj proces, mislite li da je to dugoročno održiva priča? Bez obzira kako će trenutačno završiti. Pa, s obzirom na prvu rečenicu kako ste započeli ovu emisiju, ja se nadam da hrvatska javnost prati i uvjerena je da nije samo uljanik problem s kojim se bavimo. Ovu je vladu u ovom gospodarskom smislu zatekla problematika vrlo širokog aspekta i odluka premijera Plenkovića da se konačno ti tepisi protresu i vidimo što je to ispod njih je s jedne strane bila dobra i nužna, s druge strane vrlo teška jer smo ušli u proces sanacije nekoliko gospodarskih subjekata koji su nasljeđe ne ove ili vlade prije ove. To su nasljeđa koja se vuku još iz 80. godina i jedan mentalni sklop koji se zbiva i događa unutar aktera tih gospodarskih događaja je danas, nažalost, skoro pa isti takav kakav je bio i 80. To je nama ključno promijeniti. S druge strane, Uljanik kao gospodarski subjekt i njegov utjecaj na uopće industrijsku i izvoznu politiku Republike Hrvatske vrlo je bitan u onim relativnim, ali i apsolutnim iznosima, jer svjedoci smo tih gospodarskih statistika u 2017. i 2018. kada je pa jedan veliki dio te brodogradnje klekao na koljena i e, statistički podaci su refleksija upravo jednog takvog događaja. Na koji način sanirati brodogradnju i što u stvari mi možemo nakon tog sanacijskog procesa očekivati? Nama je želja koliko god se ta priča morala ogoliti, ali doći do jednog zdravog jezgra, bez obzira na to koliko radnika na kraju ostalo, bez obzira koliki volumen te aktivnosti je ostao i bez obzira kada se ta sanacija i restrukturiranje dogodi, koliki tada doprinos brodogradnja dala i izvoznoj i industrijskoj politici Republike Hrvatske, ali inzistiramo upravo na toj vašoj riječi koju ste izrekli, da to postane konačno dugoročno održivi proces. Proces koji više neće visjeti na državnim subvencijama koje bi njemu trebale osiguravati preživljavanje, već proces koji će različitim modelima državnih ali i evropskih subvencija koje će biti predefinirane i poznate, biti akcelerator u izgradnji, odnosno u premanju tih brodova. Uspijemo li u tome? Napravili smo dobar posao. Ako nam u tome ne uspije, dakle, imat ćemo određenu odgovornost na svojim leđima, jer smo se, ako ništa drugo, barem usudili zagrebati ispod te čudne površine i hrvatskoj javnosti, staviti na stol relevantne informacije i podatke i svjesni činjenice da je do današnjeg dana brodogradnja ne samo Hrvatskoj, već i onaj stari koncept države u kojoj je Hrvatska bila, koštala enormne novce, određenih benefita je bilo tada, ima ih i danas, i komparacija benefita i troška mora iznjedriti jednu odluku želimo li kontinuitet takvog dijela industrije, industrijske politike ili ćemo, kao što su to neke evropske zemlje već napravile, odreći se tog vida industrije i te novce investirati u neku drugu industriju. E sad, naravno da se svakodnevno pojavljuju iznosi, o njima se i špekulira koliko bi to državu na kraju moglo koštati. Međutim, čini mi se da je dobro otvoriti i pitanje što bi zapravo za državu, odnosno za porezne obveznike, jer su to naši novci, bilo povoljnije. Da li naprosto pustiti da sve ide svojim čisto poslovnim tijekovima, da vidimo hoće li i koliko biti ozbiljnih ponuditelja, koliko su oni zapravo tamno spremni investirati. Dakle, da li je jednostavnije da se država iz toga makne, plati ta jamstva koja ima ili ulaziti u prilično nesiguran projekt restrukturiranja u sljedećih pet godina gdje će država opet morati sa svoje strane ako daje 50% dati oko 400 milijuna eura? Pa gledate... Je li ta vrsta odluke razmatrana na vladi? Moje mišljenje je da mi kao odgovorna vlada ne smijemo i ne možemo zatvoriti oči, okrenuti glavu na drugu stranu i pustiti procesu da polako izumire ili odumire. Ako je odluka da nam takav proces, odnosno takva industrijska grana više ne treba, onda ju treba zaključati, zatvoriti što je prije moguće i napraviti transformaciju u brodogradnje u nešto drugo nastavljati agoniju prvenstveno radnika koji tamo rade i koji očekuju da se nešto dogodi, mislim da niti je fer niti je korektno, a niti bi politički bilo opravdano. Iz tog razloga sav, svo ovo nastojanje Vlade Republike Hrvatske i Ministarstva gospodarstva i financija u 2018. godini da se pronađe partner koji neće pokazivati samo želju, nego koji će na stol staviti verifikaciju da on to financijski i može, ali u istom kontekstu i želi kontinuitet zdravog jezgra brodogradnje i u Puli i u Rijeci, je proces koji je ne samo vrlo kompliciran i složen, već iziskuje jako puno truda, jako puno sastanaka, jako puno poziva, jako puno kontakata sa ljudima koji taj dio industrijske politike negdje drugdje dobro rade i vode da bismo, ako ništa drugo, barem taj njihov dobar model mogli prislikati ovdje u Hrvatsku. I ja moram priznati da tim ljudi koji se ovime bavi na Ministarstvu gospodarstva i što se tiče putovanja, i što se tiče sastanaka, i što se tiče uvjeravanja i poziva svima za koje smo cijenili da nam mogu pomoći, dao je veliki doprinos ovakvom transparentnom procesu ponovnog otvaranja data ruma, ulaska u Data Room šestero partnera koji su zainteresirani za proces kontinuiteta brodogradnje i u poli i u Rijeci. I ovoga jednog malog time-outa koji moramo osigurati upravi da bi analizirala pristigle ponude i da bi smo u tim pondama našli markere koji ohrabruju i koji daju dugoročnu perspektivu i pulskom i riječkom brodogradilištu ako u tome i ako taj posao u koji smo krenuli ne završimo, odnosno ne vodimo transparentno, vjerujte mi, svi ti partneri koji u ovom trenutku, barem neki od njih, ne žele uopće komunikaciju sa javnošću, ne žele uopće biti opterećeni bilo kakvim špekulacijama i insinuacijama, jer je to normalno u poslovnom svijetu traže od nas da ovaj proces do trenutka, dok se analiza ponuda ne napravi, bude transparentan i na barem jedan mali dio, ja neću reći zaključan ili zatvoren od javnosti, ali u ovom trenutku nema nikakve potrebe da u tih pet ili sedam dana inzistirati na tome da uprava u razgovoru sa akterima ovog procesa ne razjasni sebi sve nedoumice koje su ponude, koje su na stolu ponudile ili nude, pa kao što sam rekao, za pet ili sedam dana ta ista uprava dođe pred hrvatsku javnost, pred partnere u ovom procesu, a ja inzistiram da partneri u ovom procesu budu i sindikati, i nadzorni odbor, i skupština, i uprava, i ministarstvo financija, i ministarstvo gospodarstva, ali isto tako i hrvatska javnost. Dakle, niti jedna odluka se neće doniti prije nego se sa njom ili s njome ne upoznamo sve one koji te informacije moraju imati. U želji i nadi da konačno imamo za stolom partnera koji i financijski, ali i na svaki drugi način želi doći do jedne zdrave situacije od koje će razvijati, odnosno ja neću reći razvijat, ali i nama, a i sebi pomoći da se u Puli i u Rijeci nastave graditi brodovi, ali ne više onim mentalnim sklopom kakav je bio do sad, već jednom potpuno drugom i drugačijom politikom kakvu mi danas gledamo u talijanskom finkanteriju, u nizozemskom damenu, u njemačkim brodogradilištima i nekim drugim gospodarskim subjektima takvog tipa. Tri ponude špekulira se da su pristigle šest ulazaka u Data Room međutim hoće li zapravo te ponude na kraju kad se uđe u sve podatke biti zadovoljavajuće Naime, kod nas se stvara zapravo dojam da svi hrle predati ponude i da su to brodogradilišta koja samo čekaju posebice strance koji će brzo investirati unutra i vide tu svoju mogućnost profita u konačnici na kraju procesa. Međutim, s druge strane zapravo čini se da je realnost da su to poduzeća u teškim problemima i hoćemo li uopće na kraju biti sretni ako bude obvezujuće ponude? Ja vam se zahvaljujem na ovakvoj konstataciji pre rano je još da na ovakav način ja krenem komunicirati. Dakle, ja u ovom trenutku hrvatskoj javnosti korektno iznosim one činjenice koje su iza nas. Dakle, u Data Room je ušlo šest potencijalnih partnera. Verificirati njihovu ozbiljnost danas, prije nego smo napravili analizu onih ponuda koje su pristigle, mislim da bi bilo vrlo neposlovno. S druge strane, ja svaku vašu rečenicu sada izrečenu potpisujem svjestan činjenice da dobiti partnera koji će ući prvo u sanacijski postupak, koji je u trećem mjesecu 2018. godine kao minus na poslovnom računu Uljanik Grupe iznosio negdje oko 575 milijuna eura. u vremenu, taj minus još veći u tim analizama i našim nekakvim recimo brojkama činjenica je da on neće biti manji od 800 milijuna eura. Svjesni činjenice da nama treba partner koji će moći u financiranju brodogradnje u jednom trenutku, da li gotovim novcem ili svojim vlastitim doprinosom, morat dokazati da ima mogućnost dati otprilike 400 milijuna eura do odluke da li vlada nakon svega što je se dogodila, dogodilo hoće ili neće donijeti političku odluku da sa svojih 400 milijuna eura ulazi u taj proces. Dakle, bez jednog konkretnog partnera mislim da sve drugo su špekulacije. Identifikacija ovog procesa je ključ cijele priče. Ako ga imamo, perspektiva se otvara. Ako ga nemamo, ovaj proces praktički perspektivu nema. Rekli ste 5 do 7 dana, danas je srijeda, dakle sredinom sljedećega tjedna ili do kraja sljedećega tjedna, ako je to sigurnije, će se znati ima, imate li pouzdanog partnera koji bi u tu priču ušao. Da, mislim da je preoptimistično očekivati od uprave sa, njih, sa svojim stručnim službama da samo u dva dana, analizira svu onu dokumentaciju koja je u obliku ponuda dospila na stol. S druge strane, nemojmo zaboraviti jednu drugu činjenicu. Dakle, šestog zakazano je ročište. Mi smo u jednoj predstečajnoj fazi u 3. maju. Na isti način ušli smo u procesi u brodogradili štuljanik u Puli. Dakle, taj, ta prijetnja ili možda čak i proces koji nije tolika prijetnja, možda je to čak i druga prilika, je praktički pred nama. Dakle, mi, odnosno uprava, predstečajnog ili privremenog stečajnog upravitelja mora uvjeriti na osnovu ovoga što danas ima na stolu da ne postoje uvjeti ili barem nije u ovom trenutku izgledno da se u 6.2. u Riječkom škveru ide u stečaj. Mi smatramo, ako barem jedna od pristiglih ponuda nudi takvu perspektivu da stečaja ne treba biti. I rekao sam to i hrvatskoj javnosti, eh, osigurat ćemo mir upravi da u ovih nekoliko dana napravi kvalitetnu analizu, da nas s tom analizom upozna, nakon toga izaći ćemo pred hrvatsku javnost i sve će to biti praktično prije dana donošenja te odluke. Hoćemo li kroz stečaj, <kuh> rješavati problematiku škvera ili za takav problem s potrebe za stečajem jednostavno biti neću. Kad je riječ o radnicima, pronalaze se i hoće li se pronaći mogućnost da im se isplate plaće za prosinac i sjećaj. Ljudi su očajni i to je očekivano. Dakle, opet ću se vratiti na izrečenu rečenicu. Odgovorna vlada neće pustit i prepustit radnike da u nekoj agoniji doživljavaju ili proživljavaju ovakav proces restrukturiranja. Dakle, ako se u taj proces restrukturiranja ulazi, mi moramo osmisliti model jednog međufinanciranja zajedno sa partnerom koji bude odabran. Ja u ovom trenutku, ali na jučerašnjem sastanku na kojem su bili sindikati koji su moram priznati vrlo hrabro ali vrlo dostojanstveno i vrlo odmjereno došli sa svojim zahtjevima za stol mi smo nakon tripet sata razgovora dogovora prezentacije određenih modela koji nam jesu u ovom trenutku na raspolaganju za koje tražimo određenu zakonitost dakle ja sam rekao i ponavljam nikakvih izletanja izvan konteksta hrvatskog i europskog zakonodavstva biti neće. Sve ono što vladi stoji na raspolaganju u okviru zakonskih mogućnosti vlada će iskoristiti upravo zbog toga da bismo što je više mogli uh, umanjili agoniju ovoga procesa prvenstveno prema radnicima. I još samo jedno pitanje oko uljanika. Sve više se zapravo i u javnosti postavlja to pitanje, hoće li konačno netko odgovarati? Dakle, netko je donosio loše poslovne odluke. To je sad sasvim razvidno. Naravno da tu postoji i ova dio političke odgovornosti aktera u politici kroz sve te godine, da ne kažem desetljeća. Međutim, hoće li zaista netko konačno odgovarati zato jer je doš, donio lošu poslovnu odluku i zbog toga jer se ovo sada događa da jamstva sjedaju na državni proračun? Pa tamo negdje na početku 2000 i odnosno na kraju 2017. početkom 2018. godine i Ministarstvo gospodarstva i Ministarstvo financija proveli su jedan financijski nadzor nad transparentnošću poslovanja i 3. maja i uljanika, napravljeno je jedno vrlo opširno izvješće i to je izvješće stavljeno na stol svim relevantnim institucijama od kojih i ja nekako očekujem reakciju, odnosno verifikaciju da li to izvješće je ili nije dobro ili loše sastavljeno. Ministar gospodarstva nije taj koji bi trebao pokretati određene procese, nije taj koji bi trebao suditi, presuđivati i tome slično. Za to postoje institucije ove države. Ja ponavljam cijelo vrijeme mog mandata da ja u njih vjerujem. One jesu u ovom trenutku također akteri toga procesa. Ponovno ću reći rečenicu koja možda zvuči kao blagi alibi, ali ona nije alibi. Dakle, ovaj proces je vrlo komplicirana priča, ovaj proces je možda čak u strukturi svog problema i veći i jači problem od samog Agrokora. Ako smo se znali nositi i polako privodimo priču u kraju u segmentu Agrokora, ako smo se znali nositi sa problemom koji je također star 30 -a godina, a zvali smo ga ili zovemo ga Petrokemija, o nekim stvarima i problemima koji se događaju mimo znanja hrvatske javnosti jer do sada nije hrvatska javnost a ni mediji pokazivala interes da bi o tim procesima nešto znala dakle tih desetak problema koji su se riješili u proteklih godinu dana nam daju pravo mislit i razmišljati da neke procese znamo voditi i privesti ih kraju kakav će taj kraj u konačnici, u konačnici biti to ćemo vidjeti Uh, u želji i nadi odnosno uvjerenja da prema zakonodavnom okviru europske komisije a i hrvatske u, takve, u takva restrukturiranja i takvim nesmotrenim iskakanjima izvan konteksta uh, ne smijemo kao država sami dakle u svaki taj proces moramo sa podnavodnicima privatnim partnerom barem u omjeru 50-50, u želji i nadi da tom privatnom partneru stvorimo okvire unutar kojih će u sljedećih 10 godina moći na tržišnim osnovama sam funkcionirati. Ja sam u ovom trenutku, koliko god me mediji kvalificirali kao nerealnog optimista, i dalje optimista da ćemo i ovaj proces, zvani Uljanik, privesti kraju Kakav će, taj, kakav će taj kraj u konačnici biti, siguran sam manjih gabarita, siguran sam skupog tempa i skupe cijene, ali u konačnici žele da se stvore zdrava jezgra oko kojih će se moći u sljedećih deset godina bez ovakve vrste državnih potpora e, graditi brodovi i na prostoru Pule i na prostoru rijeke Ministre, prije tri tjedna smo zaista puno i našeg medijskog prostora posvetili rezanju administrativnih prepreka. Da se okrenemo u ovoj emisiji i drugim poduzetnicima, što se konkretno događa? Ima li pomaka? Mi, ja nisam siguran, odnosno čini mi se da već na sjednici vlade danas imamo terminski plan gdje dobivamo raster tablice u kojoj će se u datum znati koji zakon iz segmenta onih administrativnih problema koje smo u akcijski plan naveli ide na vladu, odnosno kada se usvaja. Kad dobim tu tablicu, dakle ona nije, odnosno ona je u ovom trenutku korelacija 11 ministarstava, kada dobimo danas ili ako ne danas, onda siguran sam na sljedećoj sjednici vlade, tu tablicu mi ćemo točno moći i hrvatskoj javnosti i svima koje to zanima, a prvenstveno gospodarskim asocijacijama, točno terminski datumski dati plan, raster, kada koji zakon izmjenom ili dopunom kojeg se određena barijera administrativnog tipa ruši, ide na sjednicu vlade, odnosno kreće prema saboru. Prati ćemo i nazirati da li to i provodi se u praksi. Dosta je novaca povučeno iz Europske unije za ono zdravotkivo hrvatskog gospodarstva, za poduzetnike. Vidimo i tu inicijativu i Evropske unije prema malim i srednjim poduzetnicima da se taj segment jača. Što mogu, evo, kratko pri kraju smo emisije očekivati u ovoj godini, sve će ići kroz natječaje. Dakle, kontinuitet u jednoj strpljivoj i sustavnoj politici. Ako pratite samo web stranicu Ministarstva gospodarstva i web stranicu Hrvatske agencije za malo gospodarstvo, vidjet ćete šest ili sedam informacija koje počinju riječu, riječju relokacija. Uh -huh. Dakle sve one natječaje koji smo mi raspisivali tokom sedam, krajem 17. i 18. godine svi natječaji su dodatno kapacitirani novcima u smislu relokacije sredstava iz nekih drugih prioritetnih osi ili naše prioritetne osi u onim natječajima koji nisu baš pogodili. Znači da pojednostavimo, do sad je bilo 100 milijuna na onome što se pokazalo dobro, sad ste pojačali 200, tamo gdje je Tako. bilo u ponudi 100, a nije se povuklo, taj Tako. ste novac prebacili tu di treba. Tako je. I četiri velika natječaja u pripremi, oni će biti objavljeni u prvoj polovici 2019. godine. Dakle, uz one natječaje koji danas jesu u obradi, relokacijom novca koji će nam kolegica Žalac staviti na raspolaganje, očekujem četiri nova natječaja, od preko milijarde i pol za hrvatske poduzetnike u 2019. Milijardu i pol kuna? Kuna. Dakle, oni će moći aplicirati i povlačiti taj novac. E, koji segment vam je najzanimljiviji? Dakle, gdje će vam biti fokus e, kao ministarstvu, odnosno to je izvrstna politička odluka, koji segment želite najviše poticati? Dakle, 4i je moja krilatica želja, namjera i strateški plak. Industrija, inovacije investicije i izvoz. I sva ova četiri natječaja koje nas čekaju su nove tehnologije, inovacije i inovacijski ekosustav. Očekujete li veliki odaziv? Dakle, koliko je zapravo još to tkivo gospodarstva koje može aplicirati i povući sredstva i pomoći si? Dakle, uzeli smo jednu novu filozofiju, odnosno novu, a moju staru filozofiju. U ovom trenutku radimo jednu identifikaciju uopće investicijskog potencijala. Formirali smo pet tematskih inovacijskih vijeća, u to uključili dvjestotinjak firmi iz realnog sektora ovdje s prostora Republike Hrvatske. To je nam je izvor podataka na koji način i kako treba raspisati natječaje, da ti natječaji i padnu na plodno tlo i da ta zainteresirana javnost koja s nama radi konstrukt natječaja dobije ono što u ovom trenutku treba. Znači u ovoj godini milijardu i pol kuna stajaće na raspolaganju. Novih natječaja.